Ivanka se zaručila, a tek joj je 17 godina, kao na filmu. Mislim se. Vidiš, bravo sine, to je to. To bi morao više, znaš? Misli ti! No što se radi s takim curičkama? Što s njima radi mladić tvog ugleda i položaja? Vodi ih krišom po carske vrbe i pan. Ja se ne bi možda potukao sa svojim ocem za tu djevojču. Pa možemo i to, ajde! Molim te da prestaneš, ti me nemaš pravo vrijeđati, nitko me nema pravo vrijeđati. Ja sam ti otac! To je stvarno što si bio otac! Ja često mislim da mene nitko ne voli. Ni ti. Sve su to riječi. A ovdje na ovaj stol položena maturalna svjedodžba ne predstavlja samo papir. Ona predstavlja sve. Sreću porodice Wagner, osvetu nad prošlošću, nadu, neku rehabilitaciju koja toj obitelji nije bila sklona. Ja sam odgovoran svim svojim pokojnim ujinama, tetama, strićima. Pekladić, pravi majstor. Uspijate da taj stvari o kojem čitav grad već govori. To su bile oči onkla Tonija. Sjećaš se Tonija? One noći kad je prošla sobom, ni riječi nije rekao.